Pa, u svakom prosvjedu je u gubitku netko. U gubitku je ovdje i država, plaća se ova policija, ali ljudi, interventna policija ovdje mora biti po ovom vremenu, ali to je odgovornost Andreja Plenkovića. Dakle, ljudi u Bosni i Hercegovini bi trebali kriviti Andreja Plenkovića zbog onoga, ne samo ljudi iz Bosne i Hercegovine, nego i hrvatski građani koji pate zbog toga što je prosvjed u poluglokadi, što je granični prijelaz u poluglokadi. Smatrate da će doći brzo do rješenja? Pa ja se nadam da hoće. Evo, dakle, nisam tu da parazitiram, nego bih volio da seljaci budu zadovoljni, da dobiju ono što traže. Pa neka i prosvjedi prestanu, pa i neka vlada profitira nakon toga, ali neka ljudi budu zadovoljni. Dakle, oni ovdje jednostavno su u jednoj agoniji, po hladnom vremenu, i mislim da svi žele ići svojim kućama kada vladajući pristanu na njihove zahtjeve.